Prema tome, ova moderna logistika koju ću ja danas pričati, kad ćemo proći kroz primjere, samo ako pogledamo prve tržišno smjerena. Zašto tržišna? Nijedno rješenje koje ćemo vidjeti i referentne objekte, reference koje ću ja prikazati, nije izašlo zato što su se oni usmjerili na bilo šta, a da nije tržište. Znači svaka njemačka kompanija koja je investirala u takvo rješenje je investirala zbog tržišta. Što konkretno značilo tržište, to ćemo krenuti dalje. Ovo je druga zanimljiva informacija, komunikacija i znanje. Informacija, ok, logistika barata s velikom bazom količina podataka, to svi znate. Informatika je danas neizostavan dio i u pravilu nekakvo znanje koje je potrebno na ovom području, vrlo važno, i ta kombinacija i logistike i informatike zapravo nije u sprezi, nego oni djeluju zajedničko. Kad sam radio za kompaniju vani, onda sam imao nadležnosti Sloveniju i Hrvatsku. I ono što je bio uvijek jako velik problem je bio to što Slovenija tu puno bolje stara. Znači tamo ako gledate kompanije i uprave, društva i menadžment, vidjet ćete da oni imaju direktora logistike vrlo visoko pozicionirane. U Hrvatskoj je to jako teško. U Hrvatskoj sam dolazio na sastanke gdje su me dočekali direktor kontrolinga. Mislim, ja dolazim sa svojim vlasnicima kompanije pričati o intralogistici. Mislim, to je bilo jako teško naći tu spregu. Globalno i nacionalno, kompletno automatizirano rješenje, kako ćemo danas vidjeti, teško je implementirati za hrvatsku firmu ako nije Pliva, Podravka, Konzum. Prema tome, ako nisu velikani, isto vrijedi i za tržište poput Slovenije. Globalne kompanije koje su tu, tada se tu igra i situacija kad njih mijenja. Fleksibilnost, ova prava stvar, zato jer u pravilu, znači nekakvi trendovi u logistici, dvije stvari koje ću joj danas pokazati, praćenje narudžbi. Znači da li su to narudžbe koje imaju veliki broj stavaka i pozicija, ili su to puno male narudžba sa 2, 3 ili 4 artikla. I fleksibilnost, znači logistika je ta koja mora odgovoriti na te zahtjeve.